Otkrivenje 16. i 17. poglavlje. Tada sam iz hrama čuo jaki glas kako govori sedmorici anđela. Idite i izlijte na zemlju sedam posuda Božjega gnjeva. Prvi je anđeo otišao i izlio svoju posudu na kopno, na onim ljudima koji su imali oznaku zvijeri i klanjali se njezinu kipu, izbile su užasne bolne rane. Tada je drugi anđeo izlio svoju posudu na more. More se pretvorilo u krv sličnu krvi mrtvaca. Svako je živo biće u moru umrlo. Tada je treći anđeo izlio svoju posudu na rijeke i izvore voda. Oni su se pretvorili u krv. Tada sam čuo anđela voda kako kaže: Ti si onaj koji jest i koji je oduvijek bio, ti si svet i pravedan. To pokazuju ove presude koje si donio. Ljudi su prolili krv tvojih svetih i proroka, pa si im dao da piju krv. To je ono što zaslužuju. Tada sam čuo kako žrtvenik kaže: Da, Gospodine Bože svemogući, tvoje su presude istinite i pravedne. Tada je četvrti anđeo izlio svoju posudu na sunce kojemu je bilo dopušteno da pali ljude vatrom. Ljude je pekla velika vrućina. Proklinjali su Božje ime, jer on je taj koji ima vlast nad tim pošastima, ali se nisu pokajali niti mu dali slavu. Tada je peti anđeo izlio svoju posudu na prijestolje zvijeri i njezino je kraljevstvo utonulo u mrak. Ljudi su od boli grizli svoje jezike. Proklinjali su nebeskoga Boga zbog bolova i zbog svojih rana, ali nisu se odvratili od svojih djela. Tada je šesti anđeo izlio svoju posudu na veliku rijeku Eufrat i njezina je voda presušila. To se dogodilo da se pripremi put kraljevima s istoka. Tada sam vidio tri nečista duha slična žabama. Izašli su iz zmajevih usta, iz usta zvijeri i iz usta lažnoga proroka. Ti su zli duhovi, duhovi demona koji imaju moć da čine čuda. Otišli su svim kraljevima svijeta da ih okupe za bitku na veliki dan svemogućega Boga. Slušaj, doći ću iznenada kao lopov, blago onomu tko ostane budan i zadrži svoju odjeću kraj sebe, tako da ne hoda gol i ne bude sramotno otkriven. Zli su duhovi tada doveli sve kraljeve na mjesto koje se na hebrejskom jeziku zove Harmagedon. Tada je sedmi anđeo izlio svoju posudu u zrak, a jaki glas se začuo s prijestolja iz hrama. Rekao je: Gotovo je. Tada su se pojavile munje i nastala je grmljavina, gromovi i veliki potres. To je bio najveći potres koji se ikada dogodio otkako je čovjeka na zemlji. Veliki se grad raskolio na tri dijela. Gradovi nežidova su se srušili. Bog nije zaboravio kazniti veliki Babilon. Dao mu je čašu punu žestokog vina svoje srdžbe. Svi su otoci nestali i nijedna planina nije ostala. Velika tuča, teška oko 40 kila, pala je s neba na ljude. Ljudi su proklinjali Boga zbog toga zla jer je bilo užasno. 17. poglavlje. Tada je došao jedan od sedmorice anđela koji su imali sedam posuda, rekao mi je:
Dođi i pokazat ću ti kaznu koja će biti dosuđena velikoj bludnici koja sjedi kraj mnogih voda. Zemaljski su kraljevi počinili preljub s njom. Oni koji žive na zemlji napili su se vina njezina preljuba. Tada me duh zahvatio i anđeo me odnio u pustinju. Tamo sam vidio neku ženu kako sjedi na grimizno crvenoj zvijeri. Zvijer je bila puna bogohulnih imena i imala je 7 glava i 10 rogova. Žena je bila obučena u purpurnu i grimiznu odjeću. Bila je ukrašena zlatom, dragim kamenjem i biserima. U ruci je držala zlatnu čašu punu odvratnosti i prljavštine svojega preljuba. Na njezinu čelu bilo je napisano ime koje je imalo skriveno značenje. Veliki Babilon, majka bludnica i zemaljskih odvratnosti. Vidio sam da je žena bila pijana od krvi Božih ljudi i od krvi onih koji su umrli svjedočeći o Isusu. Kad sam je vidio, jako sam se začudio. Anđeo me upitao, čemu se čudiš? Ja ću ti objasniti skriveno značenje žene i zvijeri sa 7 glava i 10 rogova na kojoj jaše. Zvijer koju si vidio jednom je bila živa, ali više nije, pa ipak treba opet doći iz bezdana i otići prema svom uništenju. Ljudi koji žive na zemlji, a čija imena nisu od početka svijeta zapisana u knjizi života, začudit će se kad vide zvijer, jer zvijer je bila živa, a više nije, no opet će se pojaviti. Ovdje treba biti mudar. 7 glava jest 7 brda na kojima žena sjedi. To je i 7 kraljeva. Prvih 5 kraljeva je palo. Jedan još vlada, a drugi još nije došao. Kad on dođe, treba ostati tek kratko. Zvijer koja je bila, ali više nije, 8. je kralj. On je također jedan od sedmorice i ide prema svom uništenju. 10 rogova koje si vidio jest 10 kraljeva koji još nisu počeli vladati. Primit će kraljevsku vlast na 1 sat zajedno sa zvijeri. Svih 10 kraljeva imaju isti cilj. Svoju moć i vlast predat će zvijeri. Oni će se boriti protiv janjeta, no janje i njegovi pozvani, odabrani i vjerni sljedbenici porazit će ih. Jer janje je gospodar gospodara i kralj kraljeva. Onda mi je anđeo rekao, vode koje si vidio tamo gdje bludnica sjedi, jesu razne rase, mnoštva, narodi i jezici. 10 rogova i zvijer koje si vidio zamrzit će bludnicu. Uzet će joj sve što ima i ostaviti je golu. Pojest će njezino tijelo i spaliti je vatrom. Bog im je usadio želju u srce da ostvare njegovu zamisao, da svi budu složni i predaju zvijeri svoju kraljevsku vlast dok se Božje riječi ne ispune. Žena koju si vidio jest taj veliki grad koji vlada nad zemaljskim kraljevima.